Bob Marley mudre izreke i citati. Voli život koji živiš, živi život koji voliš. Svaki čovjek mora imati pravo izabrati svoju sudbinu. Odbijamo biti ono što želimo da budemo. Mi smo ono što jesmo i tako će biti. Sloboda izražavanja sadrži određenu slobodu slušanja. Ratovi će se nastaviti sve dok boja kože ostane važnija od boje očiju. Nitko osim jednog ne može osloboditi um iz ropstva. Novac ne može kupiti život. Ako znate svoju priču, tada ćete znati odakle ste došli. Ponuditi prijateljstvo onima koji traže ljubav, to je kao i davanje kruha onomu koji umire u žeđi. Živimo svoje živote čekajući da se nešto dogodi, a jedino što se događa jeste život. Čovjek je sam po sebi svemir. Pobjedite demone s nečim što se zove ljubav. Najljepša krivulja u ženi je njezin osmijeh. Najveći čovjekov kukavičluk je probuditi žensku ljubav bez želje da je voli. Um ponavlja ono što srce ne može izbrisati. Ljubav nas nikad ne bi ostavila na miru. Ako je nevjerojatna, neće joj biti lako. Ako joj je lako, neće biti nevjerojatna. Ako vrijedi, nećete odustati. Ako odustaneš, nisi vrijedan. Istina je da će vas svi povrijediti. Samo moraš pronaći one zbog kojih vrijedi patiti. Pravi prijatelji su poput zvijezda. Možete ih prepoznati samo kad je oko vas mrak. Ne osvajaj svijet i ne gubi svoju dušu. Mudrost je bolja od srebra ili zlata. Emancipirajte se od mentalnog ropstva. Niko osim nas samih ne može osloboditi naš um. Dan kada prestanete s utrkama je dan kada ste pobjedili. Nikad ne znaš koliko si jak, sve dok ti jedini izbor nije biti jak. Moja je budućnost pravednost. Jednostavno ne možeš živjeti na takav negativan način, napravi mjesta pozitivnom danu. Problem je u tome što se ljudi mrze kad su stvarni, a vole ih kad su lažni. Ništa nije pogrešno ako vas čini sretnima. Živite za sebe i živjet ćete uzalud. Živi za druge i živjet ćeš opet. Čovjek ne može bez Boga. Baš kao što ste žedni, morate piti vodu. Jednostavno ne možeš bez Boga. Ako negdje ne počnete, nećete otići nikamo. Otvori oči, pogledaj iznutra. Jeste li zadovoljni životom koji živite? Bolje je umrijeti boreći se za slobodu, nego biti zarobljenik cijelih dana svog života.
istina je svjetlost, tako da nikada ne odustajte od borbe. Biti ranjiv je jedini način da dozvolite svom srcu da osjeti istinsko zadovoljstvo. Veličina čovjeka nije u tome koliko bogatstva stječe, već u njegovu integritetu i sposobnosti da pozitivno utječe na one oko sebe. Ne vjerujte ljudima čija se osjećanja mijenjaju s vremenom. Vjerujte ljudima čija osjećanja ostaju ista, čak i kada se vrijeme promijeni. Samo zato što ste sretni, to ne znači da je dan savršen, već da ste pogledali dalje od njegove nesavršenosti. Nikada neću zažaliti niti reći da bih volio da te nisam sreo, jer si nekad davno bio upravo ono što mi je trebalo. Vjetrovi koji ponekad odnesu nešto što volimo, isti su koji nam donese nešto što naučimo da volimo. Jedna stvar koja je dobra u vezi sa muzikom je da kada vas pogodi, ne osjećate bol. Moja muzika će trajati zauvijek. Možda je glupo to reći, ali kada znam činjenice, mogu ih izreći. Kažeš da voliš kišu, ali koristiš kišobran da bi hodao po kiši. Kažeš da voliš sunce, ali tražiš hlad kad ono sija. Kažeš da voliš vjetar, ali kada puše zatvaraš prozor. Zato sam i uplašen kada kažeš da me voliš. Život je jedna široka cesta s puno znakova. Kad krivo skreneš, ne kompliciraj. Pobjegni od mržnje, zlodjela i ljubomore. Ne zanemaruj svoje misli, ostvari svoje vizije, probudi se i živi.